moram te pitati, mislim, to je ono pitanje koje je publika često znala postaviti, imali ste tu jednu kreativnu pauzu o razlozima i to te neću gnjaviti uopće, to je, to je unutar, unutar benda uvijek, ali koliko je ta možda pauza bila dobra da vi iskanalizirate nekako i vidite sliku gdje je budućnost Silenta, gdje ste sad, nakon te pauze, je li vam to kreativno pomoglo, odmoglo za vas kao vas i naravno kao bend, jeste li istoga nekako, glupo reći, našli lekciju, ali jeste našli neki novi put na kojemu ste sad? Našli smo lekciju, ali ne u tom smislu. Našli smo lekciju da, da je to bila pogreška. Mislim, nismo imali puno izbora radeći to, ali sad bi cijeli band volio da se to nikad nije napravio, da razumiješ. Za mene osobno najteži period mi je bio taj. Kraja 2016. do, ne znam, kraja 2018. Meni je bio grozan period, nimalo inspirativan. Znači, čak više blokada nego što mi je produbilo neke osjećaje da sam mogao doći do nečega. Mi je to bio grozna blokada, nisam se mogao nikako to riješiti. I tako da, to su vjerojatno dvije najteže godine za bend. Da. Koliko trajala ta pauza zapravo? Mi smo zadnji koncert imali u 6. mjesecu 2016. i sljedeći koncert smo imali, to jest album smo objavili točno dvije godine nakon toga. A koncert je bio onda u 11. mjesecu, nakon 2,5 godine. Loše, meni je to bilo loše, žalim za tim, ali nekako se ipak vodim samo pravo i sad gledati u retrovizor i tražim nekih stvari što se bolje, loše mogu napraviti tu, nema puno smisla u tome. Sad situacija u kojoj band je nikad nije bila bolja. Razumiješ? Nakon što smo prošli to, nakon što smo se sastali opet, nakon što smo osvirali na puno 5-6 koncerata, počeli raditi novi, najnoviji materijal. Sad, od situacija na probama, na koncertima, kreativna situacija mene i Tibora sada, ja nikad nisam bio sretni po tom pitanju. Ubili smo zadnjih 6 mjeseci. Ja sam bio stvarno pun nekih ideja, hrpu tekstova sam im poslao za koje sam ja mislio i još uvijek mislio da su fakat dobri, bolji od svih ovih prošlih. On je samo vraćao, samo je roko te svaki dan, ili valja ova, ili valja ova. Znači, lik me derao sa 7-8 pjesama koje sad pripremamo za ovaj novi album. U 2 mjeseca, to je stano, mislim, on je bio u Zagrebu, on treća sam u Dubrovniku, čuli bi se našo tu i tamo što ja znam, ono radio nešto, ali počeli pozivi, zove me jedan dan, pa me zove sutra, pa me zove preksutra. Naš koji je to val energije bio, jebote. I sad ću, jedva čekam da to ispuramo sada.